Nadzorni odbor gradske tvrtke Žnjan od danas vodi HGS-ova vijećnica Lidija Bekavac, koja je na toj funkciji naslijedila Željka Keruma. Kerum je u siječnju podnio ostavku na mjesto predsjednika nadzornog odbora, navodeći kako ne želi stajati na putu razvoja, te je za svoju nasljednicu predložio Bekavac. Ostavku je dao nakon izlaska iz zatvora, gdje je bio zbog izazivanja prometne nesreće, iako mu je vozačka dozvola bila oduzeta zbog ranijih prekršaja. Uz Bekavac, gradonačelnik Tomislav Šuta imenovao je nadzorni odbor i novu članicu Dejanu Matić, dok je razriješen Marijan Bašić. Član nadzornog odbora ostao je Dinko Damjanić. Kerum je ranije najavio da će s pozicije predsjednika nadzornog odbora razoputiti kriminal na Žnjanu, a u tom je kontekstu naručena i građevinska revizija. Bekavac je poručila kako će nastaviti u tom smjeru, raščistiti eventualne sumnje i utvrditi odgovara li stanje na terenu dokumentaciji, kao i s direktorom Marijanom Ciprijanom definirati prioritete za nesmetan rad tvrtke.